Uvriježeno je mišljenje kako je Dubrovnik nastao u 7. stoljeću poslije Krista. Nažalost, takva teorija i mišljenje je ušlo čak i u udžbenik i do danas je ostalo kao takvo, iako postoje brojni materijalni dokazi, prije svega arheološki, ali i neki geološki, da tome nije bilo tako. Prije svega, to se odnosi na pojedine arheološke nalaze iz prapovijesnih i antičkih razdoblja koji su pronađeni na području Starog grada, ali i neki povijesni izvori koji su već na to upućivali. Tako je, na primjer, Nikola Ranjin na sredinom 16. stoljeća, koji je bio dubrovački kroničar i opisivao povijest Dubrovnika. On kaže da je Dubrovnik nastao nešto prije razaranja Troje, odnosno negdje oko 1200. godine prije Krista. O tome nam svjedoče indirektno i drugi nalazi iz povijesnih ili antičkih razdoblja. Tako je, na primjer, na području katedrale su nađeno gotovo 100 komada novca grčkoga, makedonskoga iz 3. i 2. stoljeća prije Krista, zatim novci ilijskih vladara, Baleja i Gencija iz 2. stoljeća prije Krista. Osim toga, pronađene su i 4 nadgrobne ploče rimske na raznim područjima grada, na primjer na području Bunićeve poljane, na području Pustijerne, Biskupske palače, i danas je jedna od njih ugrađena u ulici Braće Andrića tu u Starom gradu, što nam svjedoči o živoj aktivnosti u tim prvim razdobljima carstva, znači negdje otprilike 1. do 3. stoljeća poslije Krista. Osim toga, nije bio otok, nego je bio poluotok. More je išlo duboko u unutrašnjost grada, otprilike negdje sve do široke ulice. Tako da, recimo, područje današnjeg Straduna i znatno šire je nekad bila velika pješčana uvala koja je bila pogodna za luku. Sam položaj luke nije poznat, međutim, prilikom sanacije Malog Mula, gdje sada stojimo, ili spojne obale na ovom tu dijelu, prilikom građevinskih radova se naišlo na arheološke slojeve u kojima su pronađeni nalazi negdje od 2. stoljeća prije Krista, pa kasnije skroz dalje prema 7. stoljeću. Što nam sve indirektno pokazuje da je ovdje bilo i sidrište, a i luka znatno prije 7. stoljeća, a bilo je povezano sa naseljem, antičkim naseljem koje je bilo na ovom položaju prije 7. stoljeća.